U prostorijama Hrvatske paneuropske unije predstavljene su knjige novinarke, urednice i nakladnice Matije Maše Vekić, o kojima su uz autoricu govorili profesorica Nevenka Nekić, pater Niko Bilić, akademik Mislav Ježić te fra Daniel Patafta. Riječ je o tri knjige Majka Božja od kamenitih vrata Gospa Zagrebačka, Put svetosti fra Alekse Benigara, te Sveti Leopold Bogdan Mandić i Sveti Pio iz Pietrelcine, svjedoci Božjeg milosrđa. Kako je došlo tijelo Svetog Leopolda Bogdana Mandića kad je bila njegova 150. godišnjica rođenja, znači 1996. godine, onda sam odmah brzo napisala kratki životopis njegov i životopis Svetoga Pija iz Pietrelcine, zato što su oni dvojica, njih je Papa Franjo izabrao da budu kao svjedoci Božjega milosrđa, jer su oba dvojica skoro cijele živote svoje upotrebili sjedeći u ispovjedaonici, gdje Bog daje veliko milosrđe. Zašto kažem da je knjiga ima svoju uporabnu vrijednost, zašto je molitvenik? Zato što osim životopisa unutra nalazimo molitve koje se mogu upotrijebiti i u osobnoj molitvi, a i u zajedničkoj molitvi. Posebnu vrijednost ima knjiga Put svetosti fra Alekse Benigara. Autorica piše o životu ovog sluge Božjega koji je kao misionar u Kini doživio uspostavljanje komunističkog režima pod kojim je i sam trpio te bio izgnan. Shvativši što se u Hrvatskoj tada zbiva, napisao je životopis blaženog kardinala Alojzija Stepinca koji je poslužio da se pokrene proces za proglašenje blaženim. Svojim tekstovima autorica je uspjela objediniti Put svetosti fra Alekse Benigara. Svakako mogu reći da je autorica uspjela baš pogoditi onaj franjevački put svetosti fra Alekse Benigara. Znači i onu kontemplativnu dimenziju, izborom tekstova naravno, i onu njegovu aktivnu dimenziju. I gledajući cijeli njegov raspon života, kroz one tri faze njegova života, uspjela je pokazati na izvrstan način u biti kako je otac Aleksa Benigar ostvarivao put koji je biti sveti Franjo zacrtao svoje braći, a to je bio put u biti življenja evanđelja Isusa iz Nazareta. Knjiga Majka Božja od kamenitih vrata Gospa Zagrebačka govori nam o ovom svetištu koje se nalazi u srcu Zagreba, a u njoj se također mogu pronaći pjesme i molitve poznatih velikana crkve u Hrvata kao što su blaženi kardinal Alojzije Stepinac, sluga Božji Franjo Kuharić, pokojni fra Bonaventura Duda i drugi. Ovo svetište je svima drago, svi idu tamo upaliti svijeću prije ispita i mi smo išli prije ispita. I tako da se malo pomolimo i Gospa daje velika uslišanja i vidjeli smo tamo ima puno onih pločica zahvalnih. I više uopće nema mjesta jer ljudi stalno donose te ploče. Ova tri dijela od velike su koristi vjernicima pri upoznavanju duhovnih velikana Katoličke crkve o kojima autorica piše te Majke Božje od kamenitih vrata.